Pozdrav, gledajte, dobrošli u naš novi klip. Ja sam Johnny Joe, a danas ću vam pokazati, samo da ne više slušam se, kako, znači ovo je mini tutorial, kako da promijenite svoj kursor miša. Kao što vidite, moj je plav, evo kako. Vi ćete otići u ovaj program, link će biti u deskripciji i samo direkt ćete dobiti ovo i vi izaberete koji oblik hoćete. Ja ću sad izabrati ovaj mi je najljepši. I vi tu možete sada birati boje, evo ja ću ga sad nešto malo bojiti, to sam čisto da vi vidite kako će to izgledati. I ovdje ukucate ime vašeg fajla, sad nešto bez veze i download. I save file, znači ok. To će vam se skinuti brzo, znači sekundi. Onda ćete sve što treba otići na kontrolnu tablu i u mišu. Znači otićete u pokazivači i pretraži. Tu će vam se znači sada otvoriti ovaj program. Ja sam tu pravio neke sve miševe i samo ovaj miš ubacite u ovo. I znači evo kao što vidite ovdje ta slika tog miša i idete samo otvoriti i ovdje ok. I evo vidite već se promijenio taj kursor, baš onako kako sam ja napravio. Tako da možete vi kreirati svoj miš kako god vi hoćete. I ljudi, to je to za ovu epizodu i kao i uvijek, bye bye.